Skupinu od 40-ak mladića i djevojaka iz Kanade, Australije, SAD-a, Švicarske i drugih zemalja koji su se okupili u Voćinu te 1992. predvodio je Nikola Vidak, jedan od inicijatora projekta koji je u Hrvatsku došao iz Kanade. Namjeravao je ostati 6 mjeseci, no nakon 30 godina i dalje je ovdje i živi u Zaprešiću. Ja sam došao u Hrvatsku nekoliko mjeseci prije Task Force-a. Imao sam raznih aktivnosti veznih uz gospodina Belja i Hrvatski informativni centar. Bio sam s novinarima, obilazio teren i slično. Ali dolazak u Voćin je bio jedan poseban doživljaj. Biti tamo na terenu i opet, par lopata i tačke ne rade puno. Nismo imali mehanizaciju ili nešto da bi sad pravili neku veliku bitnu trajni otisak na to mjesto, ali je bila ta simbolika i povezanost sa Voćim koji pamtim dan danas. Znam da smo tuševe imali na igralištu, da su nas čuvali hrvatski vojnici s obzirom da nije Papuk u ono vrijeme još bio dovoljno čist. Što se tiče strane vojske i strane prisutnosti, bilo ih je u Zemunicama i tako dalje, imali smo čak jednu večer uzbunu. Međutim, mladi su iz inozemstva ostali i nakon svih tih dana smo primljeni na Pantovčaku kod našeg predsjednika dr. Franje Tuđmana. Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što sam danas našao ovdje gospodina Nika, koji je bio voditelj i koji je došao kao čovjek iz Kanade i povukao sve te mlade ljude. I danas smo pričali, ja sam danas u jednoj sasma drugoj ulozi, on je u nekakoj drugoj, ja sam njega gledao u ono vrijeme kao nekakvog političara koji će napredovati, na kraju sam ja završio u politici, on u biznisu. Život je nepredvidiv. Ali ta prijateljstva i ti nekakvi trenuci koji se događaju u određenom trenutku života ostaju zauvijek. Tijekom rada i druženja mladih u Voćinskom kampu organizirana su razna predavanja, glazbene večeri, projekcije filmova, kazališne predstave, sportski susreti i putovanja, kako bi bolje upoznali Hrvatsku. 1995. godine Eco Heritage Task Force preuzima Hrvatska matica iseljenika, a kao voditeljica uključuje se Nive Santoljak, koja tu dužnost uspješno obavlja već 25 godina. Kako smo mi inače radimo sa čitavim svijetom, sa Hrvatima iz čitavog svijeta koji žive izvan Hrvatske, nekako je se to nametnulo kao jedan logičan slijed da smo mi ti koji to okupljamo. I od tada, evo, pod našim nekako vodstvom, prvi godina smo radili isto na obnovi Hrvatske. Znači, moj prvi task force 1996. je bio na Plitvicama, koje su bile tada netom oslobođene. Mi smo ušli, to je bilo sve zaraslo, nije bilo puteva, nije bilo ničega, mi smo prokrčivali. I kako smo mi prokrčivali, išli su turisti, dolazili su ljudi. I to je nekako odjeknulo isto tako među mladim u čitavom svijetu. Obilježavanju obljetnice nazočili su bivši ravnatelj Hrvatske matice iseljenika Ante Beljo te sadašnji ravnatelj Mijo Marić, koji je s predsjednikom Vijeća mjesnog odbora Krapanj, Daliborom Garmom, potpisao ugovor o dvotjednom boravku misije na otoku Krapnju kod Šibenika, koncem srpnja i početkom kolovoza ove godine. I ja jako vjerujem da dobre ideje su samoodržive, da one imaju svoj smisao i logiku unutar sebe, da razvijaju vlastitu energiju i potencijal i da su održive. Dokaz za to je ovo što imamo danas pod nazivom Task Force, gdje dolaze mladi iz cijelog svijeta i u okviru i u organizaciji Hrvatske matice iseljenika. Sad već ne mogu kazati da gradimo, ali čistimo Hrvatsku. Eko, taj program nam je u prvom redu i na prvom mjestu. Na Krapanj će doći 25 mladih iz 13 zemalja svijeta. Radit će na čišćenju podmorja, uređenju otočne stoljetne šume, plaže za invalide i obnavljati suhozide. Stvorili smo jednu veliku task force obitelj. Meni je najdraže sada kada mi se javi neki stari polaznik kad veli jao, pa jel bi mogao moje dijete doći, već je dovoljno veliko. Ja sam presretna, meni je srce puno. Opet, kad se neko malo dijete rodi iz neke ljubavi koja se rodila na task force-u, ima naravno toga. Brakovi, djeca, ljubavi, a nadasle prijateljstva i ljubav prema Hrvatskoj koju smo
kroz ovaj projekt probudili prema mladim ljudima. Danas, u mirnodopskim uvjetima, Eco Heritage Task Force je fokusirana na ekologiju, a mladi hrvatskog podrijetla iz cijeloga svijeta koje veže ljubav prema Hrvatskoj daju svoj doprinos volonterskim radom.